koliko ove mjere kasne i koliko su nepravedne, to je vapaj do neba područja Dalmacije koji će plaćati najskuplje električnu energiju, jer znamo da plinovod u Dalmaciji nema plina, ni kućanstva, ni poduzetnici. Što znači da će Dalmatinci morati plaćati ili skuplju struju, što je nemoguće u ovoj situaciji, po većoj tarifi od 88 eura, a ne od 59, jer će prijeći 2500 kilovata, s tim da je uloženo za Dalmaciju za plin, koliko je za Pelješki most, negdje oko 3,5 milijarde kuna. Gdje su pare za taj plinovod koji je izgrađen do Dalmacije? Dalmacija nema plinovod i u ovome trenutku narod Dalmacije ima izbor ili se smrzavat ili plaćati po skupljoj tarifi, ne po 59 eura, nego po 88 eura. To je tolika nepravda prema onome narodu, to je milion ljudi, to je više od četvrtine Hrvatske. Dalmacija je ovim mjerama ostavljena kao kolonija, a moramo znati da samo sliv rijeke Cetine proizvodi 1000 megavata, tri puta više daje energije električne nego što daje nuklearka Krško, koja daje 300 megavata. Prema tome, ja ovdje pitam Andreja Plenkovića, kako je moguće da i plin bude po 42 eura za kućanstva, a duplo jeftiniji za njegove izaslanike ili poslanike u INI, za Škugora i ekipu? Da li će narod Dalmacije plaćati pljačku koja je provedena u plinskom biznisu i u INI i u HEP-u, i to narod Dalmacije ne zaslužuje? Pa sjetimo se samo vjetroelektrana koje dole imamo, uz hidrocentrale, uz sve što imamo, jedino što narod Dalmacije plaćat će skuplju struju, električnu energiju, i plaćat će naknade za obnovljive izvore, a to su vjetroelektrane, kao što je bila pljačka Krš Pađane. Ja ovdje kao zastupnik i gradonačelnik grada Sinja tvrdim da su od Dalmacije napravili eksploataciju i da se ova vlada prema cijeloj Dalmaciji odnosi kao prema koloniji, i ovo je više nego sramotno ponašanje prema Dalmaciji koja će morati plaćati duplo skuplju električnu energiju isključivo zbog toga što nemamo plin. Je li to pravedno? Je li to pravda, Andreje Plenkoviću? Hoćeš opet doći na vaterpolo utakmicu, otvara Europsko prvenstvo, pa narod je rekao zviždovcima kakav je odnos prema tome dijelu Hrvatske, koji doprinosi puno, najviše Republici Hrvatskoj. Nećemo samo govoriti o turizmu, hidropotencijalima i svim ostalim potencijalima koje imamo. Narod Dalmacije je zaboravljen i narod Dalmacije više neće šutiti.